Držite se za srce jer imamo ekskluzivne izjave našeg gasa Marka Livaje. Da li je možda otkrio čarobnu formulu za pobjedu protiv Pauka? Budite u toku, ali prije toga, prijavite se na kanal i aktivirajte obavijesti da ne biste propustili nijednu novost. Hajdemo otkriti zajedno. Nakon intenzivnog okršaja u Poljudu, gdje je Hajduk pritiskao, ali se Pauk hrabro branio, sva svjetla reflektora usmjerena su prema Marku Livaji. Izgleda da ima jasnu viziju kako pobijediti ovog protivnika. U središtu sve te euforije, Livaja je razgovarao s ekipom grčkog SDN-a i rekao što misli. Pogledajte, možda smo zaslužili postići gol protiv Pauka, rekao je Livaja. Ali znate kako je, nogomet je takav. Bili smo svjesni kvalitete Pauka, dobro postavljene i organizirane ekipe. Sada, rekao bih da su šanse 50:50. Ali osjećam da možemo sjajiti na grčkom terenu. Hej, ti! Želiš li znati više o tome što naša smisli? Onda ne zaboravi kliknuti na gumb za like. Tako nam pomažeš i uvijek si u toku s najnovijim vijestima. Nastavljajući s onim što nam je Livaja ispričao, prvih 20 minuta, tu je ključ. Početak s punom snagom je esencijalno. Nismo postigli gol kod kuće, ali sam uvjeren da možemo preokrenuti u sljedećoj utakmici. Već smo briljirali u Zagrebu i ne vidim razlog zašto to ne bismo ponovili. Naravno, SDN-a nije propustio pitati o glasinama da Pauk želi Livaju. S osmijehom na licu odgovorio je, osjećam se kao kod kuće u Hajduku. Imao sam druge ponude, ali moje srce je ovdje. Hajduk je moja strast i želim dati najbolje za tim. Usred razgovora, Livaja je spomenuo i incident u Ateni, rekavši, to je osjetljiv trenutak, neću sada ulaziti u detalje. Mogu samo reći da je tužno za sve nas ljubitelje nogometa. Pa, navijači. Što mislite? Da li je Livaja otkrio tajnu naše pobjede? Komentirajte dolje što očekujete od sljedećeg okršaja. I naravno, ako se još niste prijavili, kliknite na gumb za prijavu i postanite dio naše obitelji. Do sljedećeg puta i idemo Hajduk!